Da, International Criminal Tribunal. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju zasjeda. Tanal, Folex, Jugoslavi, et uvet. Please be seated. Izvolite sjesti. Good afternoon. Predsjedavajući, želim svima dobar dan, odnosno ne znam koje je vrijeme kod vas, ali svakako dobar dan svima ovdje u sudnici. Molim tajnika da najavi predmet. Tajnik, dobar dan, časni sude. Ovo je predmet IT0992T, tužitelj protiv Ratka Mladića. Sudac, zahvaljujem tajniku. Ovdje smo da bismo saslušali idućeg svjedoka putem video veze, svjedoka obrane. No da prvo čujemo da li je sve u redu s video vezom. Molim vi sa druge strane naše video veze, recite da li nas čujete i vidite. Video link, dobar dan časni sude, čujemo vas i vidimo vas, nadamo se da vrijedi to i za vas. Sudac, da, vrijedi i hvala vam. Molim vas da vidimo tko je sve prisutan u sobi za video vezu. Video veza. U prostoriji za video vezu nema nikoga osim gospodina Delpina i mene, sudac. Pretpostavljam da imate kod sebe i kameru i fiksirani audio sistem. Video veza, točno, a tehničar je u susjednoj prostoriji ako bude potrebna pomoć, sudac. U redu, mogu li pretpostaviti da je sa vama svjedo gospodin Delpino? Video veza, točno. Sudac, gospodine Delpino, prije no što počnete sa svjedočenjem, zamolit ću vas da prema pravilniku date svečanu izjavu. Molim vas da ustanete i da pročitate tekst svečane izjave. Svjedok. Ja svečano izjavljujem da ću govoriti istinu, cijelu istinu i ništa osim istine. Sudac, hvala gospodine Delpino, izvolite sjesti. Mr. Delpino, you. Gospodine Delpino, prvo će vas ispitivati gospodin Ivetić, koji je član tima obrane gospodina Mladića. Ubrzo ćete ga vidjeti na svojem ekranu. Izvolite, gospodine Ivetić. Obrana, hvala časni sude. Dobar dan, gospodine Delpino. Drago mi je da se konačno vidimo, makar preko ekrana. Molim vas da date svoje puno ime i prezime za zapisnik. Odgovor, moje ime je David Delpino. Pitanje. Želio bih reći da je pogrešno uneseno u sažetku po 65 ter, gdje je rečeno da je gospodin Delpino bio član istražne komisije, a on je zapravo bio kontrolna instanca u vezi sa tom komisijom. Gospodine, možete li nam reći čime se trenutačno bavite? Odgovor. Ja radim na univerzitetu u Teksasu kao pomoćnik direktora za istraživanje. Predsjedavajući, mogu li vas odmah zamoliti da govorite sporije, jer sve što kažete prevoditelji moraju prevesti. Svjedok, u redu, ponovit ću. Ja sam Texas Medical Branch. Forenzički tehnolog, radim za univerzitet u Teksasu i ja sam pomoćnik direktora za biznis i ekonomske sisteme. Pitanje, gospodine, kako je vaše obrazovanje? Odgovor, ja sam po obrazovanju antropolog. Završio sam i neke kompjuterske tečaje na različitim područjima i imam magisteri.
Pitanje, jeste li ikada ranije svjedočili kao svjedok u nekom postupku pred sudom? Odgovor, ne. Pitanje, jeste li ikada bili u Bosni i Hercegovini u svojstvu nekog ranijeg svojeg zaposlenja? Odgovor, ne, nikada nisam bio svjedok. Pitanje, ponovit ću svoje pitanje. Jeste li ikada bili u Bosni i Hercegovini u svrhu nekog svog prethodnog zaposlenja? Odgovor, da, bio sam u Bosni, radio sam za liječnike za ljudska prava. Pitanje, što ste točno radili dok ste bili u Bosni? Što je bila vaša titula? Odgovor, ja sam bio forenzičar. Radio sam na terenu i pomagao sam u arheološkim istraživanjima, a radio sam i u laboratoriju. Pitanje, što ste točno radili prije no što ste otišli u Bosnu u sklopu liječnika za ljudska prava? Odgovor, bio sam forenzički antropolog od 1989. godine. Radio sam na području kršenja ljudskih prava, odnosno pitanju nestanka osoba u mojoj zemlji, odnosno u Čileu. I bio sam jedan od osnivača našeg forenzičkog tima, a to je bio čileanski forenzički državni tim. Pitanje, osim što ste bili u tom forenzičkom timu, jeste li ikada bili član nekog drugog profesionalnog udruženja koje se bavi antropologijom? Odgovor, pa zapravo ne. Radio sam sa doktorom Geisenauom, koji je bio moj mentor tijekom forenzičkih studija. Pitanje, sjećate li se koje ste godine bili u Bosni i Hercegovini radeći posao koji ste upravo opisali? Odgovor, da, 1996. Pitanje, sjećate li se koliko dugo ste te 1996. boravili u Bosni i Hercegovini? Odgovor, mislim da je to bilo od juna do novembra, mislim početka novembra. Ne sjećam se točno datuma. Dakle, svakako od ljeta do početka zime ili kraja jeseni. Obrana, hvala. Sjećate li se imena drugih antropologa sa kojima ste eventualno radili dok ste bili u Bosni i Hercegovini? Odgovor, da. To je bio Paolo Barajbar, mislim da mu je prezime. Ne sjećam se možda točno imena, ali sjećam se ljudi. Gospodin Gallagher, još jedan antropolog, prevoditelj nije razumio ime. Mnogo ljudi se sjećam, ali im se ne sjećam imena. Tamo je bio jedan arheolog iz Sjedinjenih Država. Pokušavam se sjetiti njegovog imena, ali ne mogu. Obrana, da vidimo da li vam mogu pomoći. Svjedok, sjećam se mnogih lica, ali ne i imena. Pitanje, da li se sjećate imena Elliot Moore? Odgovor, da. On je radio, mislim da je imao veze s vojskom, američkom vojskom. Mislim da je radio na istraživanju nestalih vojnika. Pitanje, sjećate li se što je on bio zanimanju? Odgovor, bio je arheolog. Pitanje, sjećate li se imena Clyde Snow? Odgovor, gospodin Clyde Snow bio je moj mentor, on je preminuo, ali dobro ga se sjećam. On je dio mojeg života. Obrana, razumijem. Sjećate li se koja ste predsjedavajući, ako ste gotovi s imenima? Spomenuli ste ime Gallagher i rekli ste da je to bio student, da li je to bila žena ili muškarac? Odgovor,
Osoba po imenu Gallagher je jedna žena, predsjedavajući Dorothy Gallagher, svjedok, da. Sudac, hvala, izvolite. Obrana. Gospodine, sjećate li se konkretnih mjesta na kojima ste radili u sklopu svoje misije u Bosni i Hercegovini? Odgovor. Sjećam se svih mjesta, ali se ne sjećam svih imena. Ta imena mi se brkaju u sjeđanju, tako da će mi trebati vaša pomoć, ali znam točno koji smo posao obavljali na svakom od tih mjesta. Pitanje, može li se reći da ste radili na više mjesta, ne na samo jednom? Odgovor, da, to je točno. Obrana, pa to je dovoljno za naše svrhe. Što vam je rečeno o tome tko će biti na mjestima gdje su se vršila iskapanja? Odgovor, ne razumijem vaše pitanje, što time želite reći? Pitanje, što vam je rečeno, što ste, da možete očekivati na mjestima na kojima su se vršila iskapanja? Sudac, samo trenutak. Gospodine McCloskey, samo trenutak, gospodine, samo trenutak. Izvolite, gospodine McCloskey, tužitelj. Oprostite, možemo li čuti tko je njemu eventualno nešto rekao i eventualno kada? Sudac, mislim da to nije bio razlog da intervenirate. Gospodine svjedoče, možete li nastaviti sa svojim odgovorom? Još zapravo ništa i niste rekli. Molim vas, možete li nam reći što vam je bilo rečeno da možete očekivati na mjestima na kojima su se vršila iskapanja? Odgovor. Rečeno mi je bilo da očekujem da će tamo biti masovne grobnice. Prije toga sam radio za Međunarodni sud za bivšu Jugoslaviju sa sličnim timom, tako da mi je bilo rečeno da očekujem sličnu situaciju iskapanja, dakle masovne grobnice, napola raspadnuta tijela itd. Dakle, imao sam, bio sam psihički pripremljen za to što ću susresti. Pitanje. Sada bih želio da odgovorite na pitanja gospodina McCloskeya, odnosno sjećate li se tko vam je to rekao? Odgovor. Dobili smo neke pisane dokumente liječnika za ljudska prava, a i kratko sam razgovarao s gospodinom Haglandom. I na taj način sam dobio ove informacije. Pitanje. Kažete da ste već ranije radili sa sličnim timom za Međunarodni sud. Jeste li ikada dobili bilo kakve upute iz tužiteljstva Međunarodnog suda? Svjedok, što znači upute? Pitanje, jeste li dobili nekakve upute? Odgovor, ne, bio sam pripadnik forenzičkog tima. Nisam znao da li je netko iz suda prisutan na licu mjesta, možda je tamo neko i bio. Bilo je stražara, znam da su, sjećam se da su nam oni pružali osjećaj sigurnosti. Pitanje. Iz vaše perspektive, koga ste smatrali rukovoditeljem operacije? Odgovor, to je bio Bill Haglund. Pitanje. A što je točno bio vaš posao, odnosno kako ste shvaćali svoju ulogu u toj operaciji? Odgovor. U to vrijeme bio sam nešto stariji od ostatka grupe. Tako da mi je Haglund dodjeljivao različite poslove, jer sam ja bio u stanju njih izvršavati tijekom iskapanja. Tako da sam ja radio više različitih zadaća. Naprimjer, fotografirao sam, vršio sam mjerenja, a radio sam i u laboratoriju kao antropolog. Čistio sam kosti, ponovno sam slagao polomljene kosti i slično. Did anyone
talk about determining if a set of remains. Da li je netko govorio o utvrđivanju toga da li neki set posmrtnih ostataka pripada borcu ili civilu? Odgovor. Mislim da to pitanje nije bilo dio forenzičkog istraživanja kojim smo se mi bavili. Koliko se barem ja sjećam, mi smo istraživali te stvari, ali to pitanje nije primjereno pitanje. Na primjer, ako kopate u Europi, možete pronaći grobne lokalitete iz bilo kojeg rata kojima ste se vi ljudi tamo bavili. Prema tome, mi istražujemo, mi otkrivamo. To je smjer našeg pristupa. Pitanje, općenito govoreći, ako netko znanstvenim postupkom ekshumira potencijalni grobni lokalitet, postoje li neki protokoli uspostavljeni za to i ako da, kakvi? Odgovor da. Forenzička arheologija je posebno osjetljiva na to da se zadrže odnosi između elemenata koji se uklanjaju iz groba. Trebamo svaki puta znati da kad interveniramo u grob, da prikupljamo informacije, ali ih i uništavamo. Zato je vrlo važno imati potpune zapise o svim elementima koji se izuzmu iz groba. Kako su oni međusobno povezani? Na primjer, ako se pronađe tijelo, ima li odjeće, ako je recimo nekakav privjesak za ključeve, pored tijela, koliko daleko je od tijela, ako je masovna grobnica, kako su tijela međusobno pomiješana. Prema tome, svi ti odnosi izuzetno su važni u vrijeme kada se pravi rekonstrukcija toga kako su ta tijela završila na takvom arheološkom lokalitetu. Dakle, ti su međusobni odnosi za nas vrlo važni. Jesam li odgovorio na ono što ste me pitali? Pitanje mislim da da, ali imam i potpitanje. Kad govorimo o ovome o čemu vi govorite, forenzička antropologija i antropologija i arheologija, kada se iskopavaju grobnice, koji je normalni postupak, što se radi sa predmetima i odjećom koji se pronađu sa ljudskim posmrtnim ostacima? Odgovor, zadrže se zajedno. Zbog konstrukcije grobnog mjesta, obično je grobno mjesto, kad je riječ o kršenjima ljudskih prava, na brzinu napravljeno. To su kriminalci koji pokušavaju sakriti to što su učinili. Ponekad su tijela vrlo dobro sačuvana, zajedno sa odjećom, dokumentima itd. Ali ponekad imate grobno mjesto na kojima su odjeća ili kulturni elementi razdvojeni od mrtvih tijela, što onda pak implicira da je izvršena neka aktivnost prije samog pokapanja. I to je isto vrlo važno. Ja, kao forenzički antropolog, ja to moram vidjeti i procijeniti, čak i ukoliko su takvi elementi razdvojeni. Za mene su sve to dokazi. Pitanje. Kažete da vam je to važno. Koje vrste informacija jedan arheolog ili antropolog može izvesti iz odjeće i drugih predmeta pronađenih s posmrtnim ostacima? Pitanje. Ako ne gledate odjeću i predmete, ne možete dobiti informacije o tome kako je konstruirana grobnica. Ako uspostavite pravilan odnos između odjeće i mrtvih tijela vezanih za tu odjeću, onda možete, da tako kažem, dublje kopati. Ako postoje neki kulturni predmeti zajedno s odjećom, kao što su iskaznice, ključevi itd., onda se može pokušati uspostaviti odnos između tih eksternih elemenata, koji su također dokazi, i čovjeka kojeg ste iskopali. To će vam dati informacije o tome kakav je odnos između ostalih dokaza i samog tijela.
Imate li još potpitanja? Pitanje da imam. Osim iskopavanja koja ste izvodili u Bosni i Hercegovini, a koja ste upravo opisali, imate li procjenu o tome u koliko ste vi ukupno iskopavanja sudjelovali tokom vaše karijere? Odgovor, o Bože, pa puno. U mojoj zemlji radio sam nekoliko forenzičkih iskopavanja u različitim situacijama, ali broj, ja mislim da je ispod 500, ispod 500 lica, ali iznad recimo 300 lica. Oprostite što ne mogu biti precizniji. Sudac Moloto, vi kažete 500 lica, ali pitanje je bilo na koliko lokaliteta ste bili svjedok. A, lokaliteta, dobro. Pa rekao bih 15 ili 20. Obrana, dobro. Recite mi prvo, da li vam je poznat termin antropološko uklanjanje predmeta s terena? Odgovor da, pa to mi radimo. Pitanje. U odnošenju predmeta s terena, što se smatra povezanim dokazima? Odgovor. Pa to ovisi o samom istraživanju. Međutim, na samom početku, cijela grobnica je nešto što vam daje dokaze. Čak i prije nego što uzmete bilo što iz tla, vi već možete dobiti informacije o tome kako je grobnica ukopana. Prema tome, to počinje kad dođete na sam lokalitet. Je li to dobar odgovor? Pitanje. To je jedan odgovor. To je sve što ja od vas tražim, da date one odgovore koje mi vi možete dati, koje znate. Ja nisam tu da ih kvalificiram ili o njima sudim. Kad govorimo o pregledu povezanih dokaza uklonjenih sa terena, postoje li neka procedura za čuvanje takvih povezanih dokaza? Odgovor da, da. Obično trebate imati evidenciju, papire, gdje ćete sve zapisati. Dok idete okolo, morate prvo zapisati okolnosti pod kojima su tijela pronađena, zatim sve dokaze koji su pronađeni, zatim to treba fotografirati. Vidjet ćete da se uvijek mnogo fotografira prilikom svakog takvog iskopavanja. Ljudi ponekad odluče sve i snimiti na video snimku u vrijeme kad se uklanjaju, izuzimaju dokazi, tako da se niti jedan odnos ne izgubi. Pitanje. Kad govorimo o vašem radu u Bosni i Hercegovini, o kojem smo govorili, tko je bio zadužen za uklanjanje i dokumentiranje tijela, artefakata i povezanih dokaza? Odgovor. Lokaliteti su bili toliko veliki da smo se podijelili u ekipe. Manje ekipe za različite segmente grobnica. Jedna je osoba pravila bilješke, druge dvije osobe su čistile tijela, zvale fotografa da se dobiju grafički dokazi. To obično nastojimo napraviti, raditi na takav način. Pitanje, da li znate, da li su uspostavljene neke smjernice ili protokoli za iskopavanje tih lokaliteta u Bosni i Hercegovini? Odgovor, da. Mi imamo formular koji treba ispuniti. Mi imamo parametre za rad. Na primjer, ja mislim da je to odgovor. Mi u našem timu imamo uvijek nekoga tko fotografira, nekoga tko surađuje s fotografom,
netko tko čisti tijelo, to je metoda kojom se služimo. Dva čovjeka potrebna su da se tijelo izvadi. Pitanje, dobro. Kakvo je vaše mišljenje o nivou komunikacije na terenu između raznih specijalista koji rade zajedno sa antropolozima? Odgovor. Na lokalitetima grobnica komunikacija je bila sasvim ok. Ali ponekad nismo imali, recimo dr. Hegland bi ponekad bio odsutan. To bi otežalo rad. Jer onda nismo imali pravilno organizirani zapovjedni lanac. Pitanje. A što znači analiza traume u antropološkom smislu? Odgovor. Sada me pak vodite u laboratorij, to je laboratorijski rad. Analiza traume, da bi se to obavilo, treba očistiti tijelo, što je najbolje moguće, kako bi se analizirala morfologija kostiju. Nakon toga možete, na primjer, izolirati sve ozljede, frakture i kost će očito otkriti historijat trauma te osobe. Postoje neke oznake na kostima koje će ponekad jasno indicirati da postoje ozljede koje nisu zacijeljene, da tijelo nije uspjelo na to reagirati, pa onda možemo zaključiti da je to bilo perimortem ili možda čak nedavno. Da, molim. Sudac Moloto, završite odgovor, molim vas. Please finish your answer. Molim, završite odgovor. The answer. Oh, I'm sorry. I thought... A, oprostite. Ja sam mislio da vi to razgovarate tamo među sobom. Dakle, perimorte mogu se identificirati one vrste trauma, poput recimo tupog predmeta, ponekad projektila raznih brzina. I to se može ustanoviti ukoliko se gledaju ulazne i izlazne rane, ako postoje oznake na kostima kao i posjekotine. To je vrlo lako izolirati. Dakle, to sve ulazi u antropološki forenzički izvještaj. Zajedno s time možemo uraditi i mnogo drugih stvari. Naprimjer, možemo ustanoviti da li se osoba koristila više lijevom ili desnom stranom tijela. Statistički, uz izvjesnu nesigurnost možemo ustanoviti visinu, a ponekad i vrlo jasno spol osobe. Osim toga, u nekim dobnim granicama lako je ustanoviti biološku starosnu dob kostura. Nezavisno od vaše vještine, neke se stvari uvijek mogu ustanoviti na osnovu kostura, život i način smrti. Sudac Moloto, ranije ste rekli da bi ponekad dr. Hagland bio odsutan i da onda nije funkcionirao zapovjedni lanac. Da li je dr. Hagland bio vođa tima? Odgovor, da, on je bio vođa tima. Ali on je onda morao biti na više različitih lokaliteta. Sudac Moloto, nije li on u odsutnosti imao nekog zamjenika? Odgovor, ne. Gledajte, nekoliko ja znam, a ja sam radio za njega. Neki bi ljudi pokušali stupiti u njegove cipele čim njega ne bi bilo, ali to meni baš moram priznati nije bilo sasvim jasno. Sudac Moloto, hvala. Obrana, gospodine. Opisali ste nam ovaj proces analize traume u laboratoriju. Može li odjeća koja je bila na tijelu imati ulogu u tom istraživanju? Odgovor, da, itekako. Ovo nije različito od onoga što sam govorio o arheologiji. Dakle, zato treba iz grobnice uzeti ne samo predmete, nego i odnose. I odjeća je jedan od komponenata analize. Da, to je važno. Pitanje. Prema vašem iskustvu,
na lokalitetima u Bosni i Hercegovini gdje ste vi radili. Da li je sva odjeća i svi predmeti, da li su svi sačuvani i čuvani zajedno s tijelima? Odgovor. Rekao bih u najvećem broju slučajeva da. Ali bio sam ja isto tako i na jednoj od grobnica gdje je neka odjeća odbačena. Pitanje, spomenuli ste gospodina Barajbara. Koja je bila njegova uloga u vašem radu? Odgovor. Pa ne znam zapravo. On je bio s nama kao član našeg tima, radio je za Haglunda, ali koliko sam ja shvatio, on je radio za UN, bio je dio forenzičkog tima UN-a. Pa imao drugačiju ulogu i drugačija zaduženja. Pitanje, da li ste vi znali kakva je to bila njegova različita uloga i različita zaduženja u odnosu na rad koji ste vi obavljali? Odgovor, ponekad bi Jose Pablo Barajbar bio jedan član tima, nama ravan. I dobro smo radili zajedno. Ali ne znam ništa drugo o tome. Pitanje. Dobro, idemo dalje. Na lokalitetu ekshumacije. U čemu je važnost zaštite ljudskih posmrtnih ostataka od elemenata poput kiše? Odgovor. To je vrlo važno. Ako dođe do bilo kakve intruzije lokaliteta poput kiše, onda može doći do problema s elementima koje vidite u grobnici. Tako da, iako možete sve izvaditi iz grobnice, gubite međusobne odnose, a to je vrlo vrijedno za dobivanje informacija. Pitanje, prema vašem iskustvu, da li su ljudski ostaci i artefakti na lokalitetima za koje vi znate uvijek bili učinkovito zaštićeni od vremenskih elemenata poput kiše? Odgovor, rekao bih, najveći dio vremena, ali ne uvijek. Pitanje, nakon što ste završili rad u Bosni i Hercegovini, da li je s vama netko razgovarao o radu koji ste obavili u Bosni i Hercegovini? Odgovor, da. Grupa iz San Antonija je to radila. Kao što znate, ja sam bio dio tog izvještaja iz San Antonija. To je bilo 97. nakon lokaliteta. Pitanje. Sjećate li se, da li vam je rečeno zašto vas, zašto s vama razgovara ta analitička grupa iz San Antonija? Odgovor, da. Oni su pokušavali istražiti metode korištene na grobnim lokalitetima. Toga se sjećam. Pitanje, da li se sjećate tko je s vama razgovarao? Odgovor, ne sjećam se imena, ali znam da je tamo bio dr. Di Maio. On je jedan od autora, forenzičkih autora, koje sam ja itekako pratio kad sam to studirao. Pitanje, jeste li tokom razgovora iznijeli neke zabrinutosti ljudima koji su vas saslušavali o načinu na koji je obavljen rad na grobnim lokalitetima u Bosni i Hercegovini? Odgovor, da jesam, upravo ovo što sam i vama rekao. Pitanje, molim da sada pogledamo D329, vi biste trebali imati i kopiju na papiru kod vas. To bi trebao biti izvještaj nadzorne komisije. Svjedok je li to San Antonio izvještaj? Pitanje, da, mislim da da, a ja sam to vas htio pitati. Je li to taj izvještaj koji ste vi spomenuli, a koji zovete izvještaj iz San Antonija? Odgovor, da. Pitanje, molim da pogledamo drugu stranu. Uh,
Na dnu stranice stoji pod 3 proces intervjuiranja. Nakon briefinga sa odvjetnikom iz ICTY-a u subotu 15. novembra 1997. Provedeni su intervjui sa pripadnicima timova, jednim po jednim, u uredu s početkom u nedjelju 16. novembra 1997. Prva dva dana intervjue su vodili Connor, Curran, Gallagher, Hoffman, Koff, Del Pino, Snow i Saunders. Da li ovo što ovdje stoji odgovara vašim sjećanjima o tome kako se odvijao taj razgovor? Odgovor, ne sjećam se toliko točno događaja, ali čini mi se da su se stvari točno tako odvijale. Pitanje, u redu, molim da sada pogledamo petu stranicu ovog dokumenta. And if we could focus on item... I molim vas da pogledamo točku 14. Čini se da uz vaše ime stoji nešto, o tome bih vas želio pitati. Tu stoji David Del Pino, čileanski antropolog. Operacije su se zaustavljale kada bi dr. Haglund odlazio. Odjeća se odbacivala po Haglantovoj zapovjedi, iako je u nekoj od njih bilo dokumentacije. Nisu se koristili formulari i nisu se delegirale ovlasti. Završen citat. Da li mislite da se ovim točno odražavaju vaši komentari koje ste vi iznijeli pred ovaj komitet? Odgovor da, točno. Pitanje. Jeste li vi članovima tog komiteta odbora govorili istinu? Odgovor da, jesam. Pitanje. I prvo, što se tiče odjeće koja je odbacivana po zapovjedi gospodina Haglanda, sjećate li se li za to dati neki razlog? Odgovor. On je smatrao da ta odjeća nije bila u odnosu, u vezi s tijelima. I po meni to je bilo pitanje koje je trebalo istražiti, a ne o njemu odlučiti na licu mjesta. Mislio sam da je trebalo ostaviti sve mogućnosti otvorenima i ja sam to doktoru Haglandu i rekao na licu mjesta i oko toga se nismo složili. Pitanje je da li je još netko izrazio svoje neslaganje u vezi s tim na licu mjesta? Odgovor ne znam. Pitanje. Sjećate li se koliko je takve odjeće odbačeno? Odgovor. Pa to je bilo pred 18 godina. To svakako nije bio velik broj odjevnih predmeta. Moglo je biti... recimo volumen od 50 litara. Pitanje. Sjećate li se da li je ta odjeća koja je odbacivana po svojoj prirodi bila civilna ili vojna? Odgovor. Pa to je nešto što ne možete odrediti na licu mjesta. Zato sam rekao da je to pitanje istrage. Morate očistiti tu odjeću da biste mogli odlučiti kakva je vrsti odjeće riječ. Odgovor. Hvala. Pitanje. Sjećate li se što se dogodilo sa tom odjećom nakon ove upute doktora Haglanda? Odgovor. Ne znam. Pitanje. Rekli ste da je u nekoj odjeći bilo i identifikacijskih isprava. Odgovor. Pa ta rečenica nije potpuno precizna. Mislim da bi tu trebalo stajati da je možda bilo nekih identifikacijskih predmeta ili isprava u toj odjeći. Dakle, riječ je o pitanju, jer to možete utvrditi tek tokom istrage. Zato se nikada niti ne odbacuju predmete koji su iskopani. Pitanje. Kažete da ste imali nesporazum s doktorom Haglandom.
po vašem mišljenju, da li je odbacivanje odjeće nešto što je u skladu sa praksom koja se obično primjenjuje u ovakvim situacijama? Odgovor ne, to nije u skladu s praksom. Pitanje, sjećate li se, znate li, da li je netko utvrdio da li je u toj odjeći bilo predmeta za identifikaciju prije no što je odjeća odbačena? Odgovor ne znam. Pitanje. Molim vas, pogledajte stranicu 7 dokumenta. Molim vas da pogledate vrh stranice gdje stoji sljedeće. Nekoliko antropologa smatralo je i upozorilo da je znanstveni integritet ekshumacija doveden u pitanje, jer je dr. Haglund provodio previše vremena u kontaktima s medijima i vozeći se u naokolo. Nekoliko njih smatralo je da je on na kapriciozni i arbitrarni način ubrzavao ili usporavao ekshumacije kako bi udovoljio medijima ili ometao fotografe. Gospodine, sjećate li se, jeste li vi ili neki drugi antropolog iznijeli ovakve komentare komitetu iz Sant Antonija? Odgovor da, sjećam se. To nije bio samo moj dojam, nego i dojam i nekih drugih članova tima. Ali moram reći, da ne možete utvrditi pouzdanost informacija koje ste pronašli na licu mjesta. Neke od tih stvari mogu se pokazati kao vrlo vrijedne kada ih istražite. Pitanje. Molim vas da sada pogledate 9. stranicu ovog dokumenta. Oprostite, iduću stranicu. Na dnu te stranice vidimo diskusiju o zaključcima i na idućoj stranici imamo popis koji ide od 1 do 14. Tajnik, mislim da bi to trebala biti 10. stranica. Odgovor točno. I tu stoji da su postojali problemi o zajedničkom dogovoru i da su postojali problemi o nadgledanju. Molim vas da pogledate što stoji pod točkom 7. Let me read it and see if we're on the same page. Number 7. Da vidimo da li smo na istoj stranici. Pod 7 stoji: bilo je malo potrebe da se ubrzavaju, sudac. Samo trenutak, molim vas, možete li sada ponoviti, jer mi smo gledali prethodnu stranicu. Izvolite, gospodine Ivetić. Obrana. Pod brojem 7 stoji: nije bilo potrebe da se ubrzavaju neke ekshumacije na nekim ukopnim mjestima i samo jedna ekshumacija morala se provesti odjednom. Da li se slažete s ovom izjavom? Odgovor: pa ne baš, jer mislim da ova izjava nije potpuno precizna i mislim da nije pravična. To bi trebalo drugačije formulirati, odnosno da je samo jedno mjesto trebalo otvoriti, ako imate, ovisno o veličini tima. Reći ću međutim i sljedeće. Brzina iskapanja utječe i na to kako će se miješati tijela.
Na primjer, ako su grobna mjesta iskopana uz pomoć mašinerije, to će izmiješati tijela i teško je izvoditi zaključke u arheološkom smislu. Pitanje. Molim da pogledamo točku 10. Tu stoji, nije bilo pokušaja da se organizira ili koordiniraju antropološka i patološka istraživanja. Slažete li se s time što tu stoji? Odgovor. Nisam bio dovoljno visoko u zapovjednom lancu da bih mogao ocijeniti organizaciju i na koji način je ona provođena. Tako da ovo ne mogu potvrditi. Ovo mi je teško ocijeniti. Pitanje u redu. I posljednje što želim pogledati sa ovog popisa je pod brojem 11. Tu stoji, previše se brige vodilo o sudjelovanju medija. Slažete li se s time? Odgovor, da, s time bih se složio. Pitanje. Molim da sada pogledamo iduću stranicu u dokumentu. To je pod točkom 7, preporuke komiteta ili odbora. Molim da pogledate što stoji pod brojkom 4. Razviti standardnu operativnu proceduru za prikupljanje dokaza i upravljanje tim dokazima u zagradi, patološku, antropološku i krivičnu proceduru. Da li se slažete s time? Svjedok molim. Pitanje, da li se slažete sa ovom preporukom? Odgovor, da, slažem se. Pitanje, je li operativna procedura u Bosni i Hercegovini bila standardizirana u odnosu na druge ljude koji su zajedno s vama radili? Odgovor. Mi smo konzistentno slijedili isti način prikupljanja informacija, ali ne znam što su radili na drugim mjestima. Pitanje. I posljednje, gospodine, u našem suđenju na stranici 14496 do 14498 tužitelj je vještakinji za tekstil gospođi Susan Myers predočilo sljedeće. Kada video snimite neki tekstil, a ne sačuvate taj tekstil, nemoguće je izvršiti ispitivanje samog materijala. Da li se s time slažete? Odgovor, pa ja nisam ekspert za tkanine, za materijale. Jer na samom mjestu iskapanja vi možete prikupiti mnogo informacija o nekoj tkanini, na primjer koji je proizvođač tkanine, kakve je boje tkanina i tako dalje. No to stvarno nije moja domena ekspertize. Ako bih ja opisivao neko mjesto iskapanja i ne bih imao materijal, ja bih se koristio, odnosno tkaninu, ja bih se koristio fotografijama. Pitanje. U vezi sa predmetima, odjevnim predmetima koji su odbačeni po nalogu gospodina Haglanda, znate li su li oni fotografirani? Odgovor, ne znam. Obrana, puno vam hvala gospodine, zahvaljujem na svim vašim odgovorima, završio sam sa svojim pitanjem. Pitanjima predsjedavajući, hvala gospodine Ivetić. Došli smo do samog kraja našeg vremena prije pauze, no postavio bih ja još jedno pitanje.
Mislim da je postavljeno pitanje, odnosno da ste vi u jednom svojem odgovoru na pitanje o kvantiteti odbačenih materijala rekli da bi to bilo volumena otprilike 50 litara. Da li bi to otprilike bio materijal koji bi stao u jednu kutiju 40 cm na 40 cm dubine 30 cm? Odgovor, da, otprilike, pitanje. Možete li ocijeniti koliko bi odjevnih predmeta tu bilo, odnosno koliko odjeće od koliko osoba bi stalo u jednu kutiju te veličine? Odgovor, ne mogu vam to točno reći. Teško je to ocijeniti po pojedinačnim odjevnim predmetima, tako da ne znam. Sudac, dakle vi ne možete ocijeniti koliko odjeće od koliko osoba je odbačeno. Odgovor. Pa, znate, ja vam sada govorim o volumenu prljave, zgužvane odjeće. Teško mi je sada dati neku procjenu, sudac. Pa čak niti u smislu da kažete da li je to možda pripadalo 50, 30 ili 80 osoba. Odgovor. Ako skupimo svu tu odjeću u volumen od recimo 50 litara, to bi pripadalo mnogim osobama, ali ako ta odjeća nije natiskana, onda je to samo nekoliko osoba. Predsjedavajući, u redu, nemojte se prisiljavati da izvlačite bilo kakve zaključke. Puno vam hvala na ovim odgovorima. Sada ćemo imati pauzu. I nastavit ćemo za 20 minuta. Za nas to je u 3 sata i 20 minuta. Sada imamo pauzu. Molim da svi ustanu.